Mi smatramo kako, bez obzira kakva retorika i ton ove sjednice je bio, da je to svojevrstan pritisak na rad tužiteljstva i suda. Mi smo smatrali da nije bilo potrebe održavati ovu sjednicu. Isto tako mogu potvrditi da se slažemo sa Ustavnom komisijom koja je procijenila da prenošenje ovlasti sa predsjednika federacije na potpredsjednike nema ustavni niti zakonski temelj. Mi se često zaklinjemo u pravnu činjenicu da nitko nije osuđen dok mu se ne dokaže krivica, ali evo i mi zastupnici se ne držimo toga i čovjeka koji je osumnjičen mi već proglašavamo da je nedostojan u obavljanju svoje funkcije. Međutim, to nije tako. Osim toga, ne samo osumnjičenog, već i nekoliko natpisa u novinama mi već ljude koji obnašaju vrlo visoke funkcije proglašavamo kriminalcima. To je što se tiče predsjednika federacije i oni koji ga žele promijeniti, izgleda da će morati se držati ustava i zakona i da će morati tražiti 2/3 u zastupničkom domu, 2/3 u domu naroda i onda da to potvrdi Ustavni sud. Što se tiče vlade, također tema je rad vlade, mi se slažemo sa činjenicom da vlada ne radi u punom kapacitetu, mada vlada postoji i pravno i formalno i po nama ona bi trebala raditi svoj posao sve dok se ne zamijeni, odnosno dok ne dođe neka nova vlada. Mi u Zastupničkom domu imamo 98 zastupnika, 50 ih je dovoljno da usvajamo zakone u najboljem tekstu i mislim da je to jedino pravo rješenje dok se ova situacija ne riješi. Dakle, naš stav i na ovoj sjednici je bio pustiti tužiteljstvo i suda radi svoj posao kao je u pitanju predsjednik federacija, što se tiče vlade federacije, što prije da počnu ozbiljan posao kako bi mi u Zastupničkom domu i u Domu naroda mogli isto tako raditi svoj posao.